U tijeku je renovacija mog dvorišta i vrta i trebam tvoju pomoć kako odabrati opločnik. Znači, nemam arhitekta, nego bi htjeli sami izabrati kakve opločnike možemo staviti na parkirna mjesta, a kakve na ostalim dijelovima. Dobro. Ovako, mi vam možemo pomoći tako što će vam sugerirati koju debljinu opločnika i koje uopće možete staviti da nema nikakva problema tehnički, odnosno funkcionalno neće njima ništa biti, ali sa nekom prvotnom idejom vi dolazite ovdje. Mi ne projektiramo, samo vam možemo dati nekakav savjet, ali opet je to do vašeg subjektivnog odabira. Vi kažete kako imate fasadu, mi vam malo možemo sugerirati, ali kažem, to je sve na vama. Bitno je obratiti pažnju da ako je parking, da bi bila dobra debljina 8 cm i neki manji format, a ako je veći format, automatski moraju biti i deblje ploče. Znači, bitno je samo da naglasite na početku kako će opterećenje ići preko tih samih opločnika. Što znači manji, a što znači veći opločnik? Koje su to dimenzije? Pa, na primjer, neki klasik, to je format koji već jako dugo postoji i uvržen je na tržištu. To su formati 30, 20, 20, 20, 10, 10 i slični. A sad veći format bi bio na možda ploča 80, 40. Čim je naziv ploče, automatski je veće, pa treba i biti deblje. Reci mi, za parkirno mjesto smo rekli da mora biti deblja, deblji opločnik. Može li on biti isti kao i ovaj koji će biti oko kuće, isti dizajn? Vi možete staviti deblju ploču tamo gdje će ići pješak, a imamo i neke programe koje imamo i u debljem i u tanjem formatu, tako da može se nastaviti isti dizajn. Što bi se dogodilo u slučaju da, evo, ja baš imam neki poseban zahtjev, baš mi se ne sviđa ništa, nego bi ja sad htjela imati nešto ludo? Pa, snaga betona lučkog je što mi jako udovoljavamo zahtjevima projektanata i možemo izvesti gotovo svaku njihovu zamisao, ali to bi se onda kod nas trebalo doći sa projektom, trebalo bi se razgovarati. Ako su neke baš jako velike ploče, kao što smo radili na spomeniku domovini, moraju biti armirane, minimalna debljina onda 8 ili više, jer je ploča, na primjer, 2,5 metra dužine i tako dalje. Onda vas spojimo sa našom tehničkom podrškom i tu razgovaramo. Što se tiče boja, kako tu beton lučka stoji, što sve možete ponuditi? Pa ako su neke količine iznad 300 kvadrata, onda u principu sve boje koje smo do sad proizveli možemo ponuditi u bilo kojem formatu. Ali ako je neki projekt, mi čak i nosimo uzorke, baš napravimo onako kako projektant želi i on si izabere koji ton boje odgovara. Hoćemo da ti ja pogledati što bi mi mogao preporučiti za kuću koja ima fasadu boje terakote. U svim tonovima ne možete pogriješiti i to je najjednostavnije, a sad ovisi koliko možete birati. Naprimjer, evo, boja je možda interesantna, crveno, žuto, smeđa u ovom programu. Možda se može iskombinirati i ona Vulkano ovdje, Dalmatina. Ovo je standardni program? To je standardni program, da. Razlikuju se opločnici koje će se stavljati na kontinentalnom dijelu Hrvatske i u priobalnom dijelu? U principu ne, ali nekako uvijek ljudi traže onda te neke bijele tonove kao ova prana ili pjeskarena, jer to nekako možda podsjeća na brački kamen i tako cijeli taj dizajn. Odlično, Mate, hvala ti puno, jako si mi pomogao u odabiru. Ništa, hvala vama.